poštovane kolegice i kolege. Otvaram 13. sjednicu gradskog vijeća. Prelazimo na prvu točku današnjeg dnevnog reda. Vijećnička pitanja, molim vas da se prijavite za pitanja. A kakva bi tišina nastala kad bi ljudi govorili samo ono što znaju? Pita se predsjednik udruge Sigurnost u prometu Dubrovnik. Ako postoji tema o kojoj svi sve znaju, onda je to promet. Ako nismo vozači, onda smo ili putnici ili pješaci, a u svakom slučaju promet nam je svima jako bitan. Ipak, oni koji se profesionalno bave tom problematikom morali bi znati da promet definira niz zakona i pravilnika. Kod prometnih rješenja zadiremo u niz drugih zakona, o gradnji, o prostornom planiranju itd. Ako sve to zanemarite, onda usnite, ujutro skinete neki jeftini program sa weba i crtate po karti. I gle, imamo gotova rješenja i onda se pitamo, pa ljudi moji, zašto ovo niko ne gleda? Pa jeste vidjeli kako sam to dobro nacrtao i slično. I što je najbitnije, i niko se nije sjetio zadnjih 80 godina ili više od kad postoji prometa, nego baš ja. Dobro. Prigovara vam se, gradonačelniče, da ništa se nije postiglo sa privremenim zahvatom na skretanju za Bosanku. Bacili ste novac, ništa niste napravili, a oni su vam sve bili nacrtali. Pa vas molim da to iskomentirate. Promet u gradu Dubrovniku. Pitanje značajno, rješavanje komplicirano. Ne postoji jedinstveno brzo rješenje koje će riješiti sve desetljećima nagomilane probleme. Međutim, možemo ga podijeliti u nekoliko segmenata. Promišljanje prometa budućnosti, kako i na koji način ga riješiti, da ga ostavimo pokoljenjima u znatno boljoj situaciji nego što je to danas. Tu se radi o dugoročnom planiranju, zato je iznimno važno strateško promišljanje i prave studije i analize koje će nam reći kako, što i na koji način. Tako da moja poruka svim našim sugrađanima, koji vidim da sad i nakon 10 automobila na Ilinoj glavici ispred semafora kažu evo gužve. Ma mora biti gužve. Ne možemo mi proći bez gužve. One moraju biti. Ali se ne smije događati ono što se dogodilo prošli četvrtak i zato sam se ispričao građanima, a to je potpuna blokada prometa grada Dubrovnika. Međutim, nakon sastanka s policijom, nakon što smo utvrdili koji su to elementi izazvali kaotično stanje na ulicama grada Dubrovnika, jasno je kako je broj taksija povećan. Vidim odgovor Ubera koji kaže da je to neznatno. Znatno je bila činjenica da je prošlih godina bilo 250 taksi vozila, a danas ih imamo preko 1200. I to je činjenica. Preko 1200 vozila. Znate vi što to znači? Pa onda uzmimo na to autobuse, pa uzmimo na to kombi vozila, pa onda kad je kiša i kad je loše vrijeme, a to nam se događa i zimi, nemojte zaboraviti zimi kad je kiša i loše vrijeme, da se nama ulice blokiraju. I onda na to dodamo još i naše sugrađane i događa se apsolutni kaos. Tome treba doskočiti, riješiti. Mi ćemo danas poslati dopis svim turističkim agencijama da od 1.7. do 15.9. izletnički autobusi ne dolaze u grad Dubrovnik četvrtkom i subotom. Da izaberu ove druge termine kada se normalnije može i lakše dođe u grad Dubrovnik. 140 autobusa je bilo izletničkih prošli četvrtak. 140. To je jedna mjera. Druga mjera je, razgovarao sam sa ministrom, zatražili smo 15 policijskih djelatnika koji će isključivo jedino raditi na ulicama grada Dubrovnika kako bi se poboljšala protočnost u prometu. Sami prometni redari ne mogu iznijeti cijeli ovaj posao. Prvo, ima ih nedovoljno i kad ih zaposlimo još treba ih školovati itd. Tako da ne mogu oni sami to iznijeti. Vjerujte mi, na kraju sezone ćemo se tim ljudima trebati nakloniti koliku energiju ulažu da bi promet u gradu Dubrovniku funkcionirao. Što se tiče skretanja za Bosanku, to je također bio dio vašeg pitanja.
Reći ću jasno jer sam vidio razno razne komentare na Facebooku. Dakle, mi smo imali dvije opcije. Opcija broj 1 je čekati rješenje Hrvatskih cesta dok se ishoduje građevinska dozvola, dok se ishoduje sve ono što je potrebno za lijevi skretač, otkup zemljišta do Bosanke, da se naprave dvije trake itd. itd. Sjeli smo i razgovarali sa stanovnicima Bosanke. I oni su nam rekli, ne može se više živjeti, ne može se izići normalno na magistralu, ne može se ništa. A svaki tjedan do tada su se događale prometne nezgode. Svaki tjedan. I onda smo pribjegli jednom vatrogasnom rješenju koje je omogućilo da se skretanjem na Bosanku bar dva vozila mogu mimoići. Jer to prije nije bilo moguće. Da se ne zaustavlja vozilo na magistrali ako nema potrebe dok drugi ne izađe. I napravili smo uistinu jedno brzo vatrogasno rješenje koje je jednim dijelom u malom segmentu podiglo razinu sigurnosti. Nije ono podiglo za 100% jer je to nemoguće. Jer zato trebaju ozbiljna rješenja i zato treba građevinska dozvola. Hrvatske ceste idu prema tome. I grad Dubrovnik sa druge strane sa svojom obvezom izgradnje ceste prema Bosanci ide prema tome. Ali to ne ide preko noći. Da li je istina da su djelatnici policijske uprave Dubrovačko-neretvanske ušli u sanitet u vezi nezakonitih radnji u toj tvrtci? A drugo moje pitanje je, kad slijedi nastavak izgradnje ceste kroz Gornja Sela? Moj odgovor na vaše pitanje za sanitet, da. I to je to. Što se tiče drugog pitanja vezanog za Gornja Sela, tu vas mogu izvijestiti da je u proračunu grada Dubrovnika su osigurana sredstva u rebalansu proračuna za projektiranje dvotračne ceste kroz Primorje, koja je iznimno važan i strateški projekt grada Dubrovnika. Nakon što projektna dokumentacija, odnosno projekt bude gotov, krećemo u izgradnju navedene ceste. Poštovani gradonačelniče, svjedoci smo pa da ne odgovarate na mail koji sam vam uputio, ali ja ću još jednom pročitati službeni dopis iz ministarstva koji kaže, vezano za osnovnu školu Mokošica. Nisu potrebne nove suglasnosti jer je škola već prijavila za sudjelovanje u eksperimentalnom programu i poslala svu traženu dokumentaciju. Potrebna je samo potvrda od strane grada Dubrovnika o spremnosti i preuzimanja financijskih obaveza. Osnovna škola Mokošica može spomenuto financiranje koristiti sa svog računa u skladu s preporukama eksperimentalne škole. Ukoliko se sredstva za financiranje osiguraju, nema nikakvog razloga da osnovna škola Mokošica se ne uključi u školu za život. Nije potrebno da sredstva budu dostupna odmah, ali očekivano je da će škola biti na raspolaganju do početka školske godine. Pozdrav, Lidija Kralj, pomoćnica ministrice. Ja vas pitam ovaj put, da li ćete staviti svoj potpis na suglasnost, jer vidimo da je to sve što treba od grada u ovoj fazi i hoćete li tako ispraviti propust? Da ste se Bog do borili za osnovnu školu Mokošica za vrijeme dok ste bili na vlasti, danas bi nama u Mokošici bilo super. I moje dijete bi išlo u jednosmjensku nastavu i ja bi bio iznimno sretan roditelj. Međutim, to nije bio slučaj. Vama je Mokošica bila mjesto na kraju svijeta kojeg ste rijetko igdje pronalazili osim na karti. Žalosno, ali istinito. A istina ponekad i boli. Ja vas molim da me proganjate na životnim pitanjima važnim za sve žitelje Mokošice, da me upozoravate na sve moje greške, nedostatke i propuste, a nikako da se bavite pitanjima kojim se vi bavite, ako uistinu želite dobiti i jedan jedini glas u Mokošici. Dakle, nedavno ste istaknuli i pohvalili se kako se nakon dugo vremena uspjeli osvijetliti dio Jadranske magistrale između Nuncijata i Gornje Konale, koji je dugo godina stajao u mraku i tako ugrožavao sigurnost stanovnika koji žive na tom gradskom predjelu. Razgovarajući s njima došao sam do saznanja da se zapravo ništa nije bitnije promijenilo kada je u pitanju njihova sigurnost, jer je ostao neosvjetljen još jedan dio prometnice u dužini od cirka 500 metara, te je neosvjetljen ostali autobusna stanica, pa je sada promet još veći. Naime, vozači koji tuda prometuju svojim vozilima još brže voze kroz osvjetljeni dio i onda ulaze u područje potpunog mraka, što još više ugrožava sigurnost prometa na cestama. Imate li plan osvijetliti i ovaj dio prometnice i završiti posao do kraja i kada bi se to moglo očekivati? Hvala. Slažem se s vama, mi radimo i na tome i taj projekt će uskoro biti gotov i uskoro ćemo započeti s radovima. Gore, evo, hvala Bože, dolazi i ona kamera
koja će automatski prepoznavati sve one koje krše, koje voze prebrzo i automatski kažnjavati. Ja mislim da je to iznimno važno i da je to područje uistinu područje velike ugroze, sve do trenutka dok se u potpunosti ne riješi pitanje izgradnje navedene ceste. Mi smo sa Hrvatskim cestama dogovorili i novi ulaz na Nuncijatu. Uskoro ćemo to krenuti projektirati i izradnju prvog pothodnika koji ćemo zajedno s njima odraditi, a nakon toga oni idu sa cijelom tom dionicom. Ta cesta je iznimno velike ugroze. Svi mi vozimo gore i vidimo djecu da doslovce po rubu ceste hodaju svaki dan. Trebaju pretrčati državnu cestu kako bi se spustili i krenuli u školu, što je nevjerojatna katastrofa. Međutim, evo, taj projekt ne ide tako brzo jer je iznimno zahtjevan, ima velike probleme sa imovinsko-pravnim odnosima, postojali su veliki problemi sa oborinskom odvodnjom. Dakle, cijeli niz nekih problema koje nije jednostavno i lako brzo riješiti, ali vjerujem evo i s ovim novim ulazom na Nuncijatu, sa izgradnjom tog pothodnika koji će biti znatno prije napravljen nego samo ovaj dio, da će se onda olakšati stanovnicima Nuncijate komunikacija sa gradom. A kažem, rasvjeta će doći u potpunosti, će cijela dionica biti osvjetljena. Ovo pitanje mene zanima, kakav je status vaših nastojanja s obzirom na povećanje taksi vozila, da se spriječi trenutačna neodrživost i niska razina zadovoljstva u cestovnom prometu? Rekli ste da je povećanje sa 225 na otprilike 1200 taksi vozila i otprilike 280 do 300 izletničkih autobusa. Što se tiče same liberalizacije tržišta autotaksi vozila, ja sam prije nešto manje od godinu dana jasno izrekao svoj stav. I rekao sam da će navedeno dovesti do potpunog kaosa na prometnicama grada Dubrovnika. Nije puno trebalo čekati i to se dogodilo. Prošli četvrtak, kao što sam već prethodno rekao, dogodilo se kod nas, ali nije samo kod nas. Isti dan, isto je bila kiša, loše vrijeme, dogodilo se u Splitu. Čuo sam se sa kolegom svojim Androm Krstulovićem Oparom, koji je također reagirao i izašao je na te portalu i rekao da je ovo stanje nedopustivo i neodrživo. Naime, sadašnjom potpunom liberalizacijom bilo tko komu padne na pamet, a ima licencu iz bilo kojeg područja Republike Hrvatske, dođe u grad Dubrovnik i vozi, koristi javnu infrastrukturu grada Dubrovnika, poreze i sve ostalo plaća negdje drugdje. I što od toga ima grad Dubrovnik? A mi sad na ulici vidimo svako drugo do treće auto, ovisno kad, je Uber. Pa onda su naši taksisti, pa sad zamislite kad dođe još eko taksi, pa kad dođe Cameo, pa su onda svi ovi crni Mercedes kombi, pa onda još tu i tamo koji autobus. I nama je najbolje da stojimo doma. Jer to nam je dovela liberalizacija tržišta. Ja se ne libim to stalno isticat kako ovo loše rješenje. Zvao sam ministra i rekao sam mu: ovo je katastrofa, uništavate turizam grada Dubrovnika. Šaljemo lošu poruku u Republici Hrvatskoj, ali prije svega na međunarodnom nivou. Šaljemo lošu poruku, loše pružene usluge. I nije nam to potrebno i mi ćemo pronaći nekakva rješenja unutar nas samih kako nešto zaustaviti. Nedavno objavljeni natječaj za izbor lokacije za smještaj azila za životinje. U oglasu se navodi 4000 potraga za, znači, 4000 kvadrata prostora. Nisam siguran je li se radi o Tipfeleru, grešci, ili govorimo o 4000 ili 40000. S obzirom na to da ja sam osobno bio na sastancima kad smo sjedali tu u maloj vijećnici zajedno sa predstavnicima Društva za zaštitu životinja i vi ste isto osobno govorili o potrebi da se takav objekt smjesti na najmanje 30000 kvadrata prostora. Ono, započeti projekt gore na Žarkovici, sami ste govorili da nije dostatan. S obzirom na to da bi se u budući azil trebao smjestiti 300 pasa, 200 mačaka, organizirati mjesto za hotel za pse, organizirati mjesto za edukacijski centar,
koji bi educirao mlade o potrebi skrbi za životinje. 4000 kvadrata zasigurno nije dovoljan prostor za tako nešto. I raspišemo natječaj za kupnju zemljišta, gdje naravno nisam ja izbacio ono iz prsta, gdje je minimalna potrebna veličina 4000 kvadrata, minimalna potrebna, trebate od nečega početi. I onda opet veliki stručnjaci za životinje, evo ih, udri opet, evo ga, ovo je rekao, ono je rekao, ovako je, onako je. Umjesto da su rekli, konačno je krenulo. Pa ako neko ponudi 30.000 kvadrata, ako ponudi 100.000 kvadrata, pa znaćemo mi dobro procijeniti, jer mi želimo izgraditi najbolji azil za životinje u Hrvatskoj. Najbolji. I izgradit ćemo najbolji. Dakle, poruka za javnost, poruka za ljubitelje životinja, istinske prave ljubitelje životinja, je da će grad Dubrovnik izgraditi azil na najboljoj mogućoj lokaciji, na najvećoj mogućoj raspoloživoj površini. Ako ona bude 30.000 kvadrata, 30.000 kvadrata, ali će biti najbolji. U to budite sigurni po svim standardima. A ja vjerujem, i zapamtite ove riječi sada, vjerujem i nadam se, u trenutku kad ga izgradimo, da neće postojati oni koji će reći, e, ne damo vam životinje. To je ono čega se ja bojim. Zapamtite ove riječi. Prošla su dva mjeseca od kada su stanovnici Ploča, vaši sugrađani koji uredno plaćaju sanitarnu pretplatu, a nemaju gdje parkirati svoja vozila u ulici Petra Krešimira IV. Isti problem imaju stanovnici u Zagrebačkoj ulici i ulici Frana Supila. Osim što plaćaju uslugu koju ne mogu konzumirati, građani ne mogu parkirati ni ispred svojih garaža jer ih se striktno novčano kažnjava. Činjenica je da su i prije uvođenja ovakvog kažnjavanja stanovnici ovog područja imali problema u pronalaženju parkirnog mjesta. Baš kao što imaju i velikih problema za doći i otići sa područja Ploča zbog pretovarne zone, zone ukrcaja i iskrcaja putnika na Pločama, gužve na križanju kod vatrogasaca pilama i Ilinoj glavici. Hoćete li kad uvesti moratorij na kažnjavanje građana koji parkiraju ispred svojih iznajmljenih garaža dok se ne pronađe rješenje kojim bi se omogućilo njima dodatna parkirna mjesta? I kad ćete ponuditi rješenje za povećanje broja raspoloživih parkirnih mjesta za građane u spomenutim ulicama? Kad bi ja kojim slučajem odlučio raditi protuzakonito, kako vi od mene tražite da radim, onda je li to znači da ti stanovnici, odnosno vlasnici garaža s kojim ste vi u kontaktu, neće zvat pauk kad ispred garaže parkira neki stranac? Ili neće zvat pauk kad ispred garaže parkira njihov susjed koji nema parkirno mjesto? Jer morate znati da je to jedna od najaktivnijih zona po pitanju zvanja pauka i traženja da se automobili sa površine ispred garaže dignu. Ali malo tamo stranci parkiraju jer stranci prepoznaju oznaku na cesti i ne žele tu parkirati. A više parkiraju neki od naših sugrađana koji nisu imali sreće da imaju garažu, pa bi na brzinu odnijeli negdje spenzu, pa možda nisu u dobrosusjedskim odnosima, pa im onda zovu pauk. Što se tiče izgradnje garažnih mjesta, jasno vam je da taj projekt zahtijeva vrijeme. Mi smo pronašli jednu površinu u neposrednom blizini navedene ulici koja je u vlasništvu grada Dubrovnika, na kojoj ćemo ili u suradnji sa stanarima ili sami izgraditi određeni broj parkirališnih mjesta. Možda čak i garažu, to ćemo još vidjeti. Drugi način kako će se riješiti sigurno je sa budućim odnosom sa Excelzo nekretnine da se jedan značajni broj parking mjesta može riješiti. Za stanovnike Svetog Jakova također postoji jedna površina i tamo ćemo odraditi jednu garažu u suradnji sa stanovnicima područja Svetog Jakova. Ali to ništa ne može biti
odmah. To ništa ne može biti sutra, jer to su projekti za koje treba vrijeme.